Evo, dobar dan svima na ovaj lijepi sunčani dan. Vjerujem da bi bilo još ljudi da nije ovaj produženi vikend koji ljudi spavaju sa 1. majom, s obzirom da je lijep dan. A meni je lijep dan zato što nakon 40 godina još od univerzijade konačno se obnovila avenija Matije Ljubeka, aleja Matije Ljubeka, i ne samo da se obnovila, nego smo je i unaprijedili, rekao bih prije svega za bicikliste, ali isto tako i pješake. I ove radove koje smo ovdje imali smo uspjeli povući iz Fonda solidarnosti, tako da gotovo sve što je ovdje napravljeno će biti financirano iz europskih fondova, pa time više smo ajmo napravili i neke uštede u samom gradskom proračunu. Ono što htio bih tu prije svega zahvaliti svim nadležnim gradskim uredima koji su radili na tome, isto tako i gradskim poduzećima, od Zagrebačkih cesta, od ZET-a, od ustanove za upravljanje sportskim objektima koja i upravlja ovim kompleksom, Zagrebačkim morem, Jarun, kako ga često zovemo. I ono što me posebice veseli jest da idemo prema onom što smo često govorili, a to je zapravo Jarun bez automobila kao prijelazno rješenje. Smanjen je broj parkinih mjesta, kao što je već dogradonačelnica rekla, unutar samog jezera Jarun, međutim povećan je broj parkinih mjesta ovdje na ulazima u Jarun sa tri strane, a s druge strane ostaje ovaj promet u jednom smjeru za automobile koji je uveden prije nas još za vrijeme prethodnog gradonačelnika, međutim definitivno ćemo imati, kao što imamo ovaj vikend, vikend bez automobila, svaki mjesec, posljednji vikend će biti vikend bez automobila i moći će u Jarun u kompleks samo ući vozila sa dozvolom, znači službena vozila i vozila za potrebe sportskih klubova koji djeluju unutar kompleksa Jarun. To ćemo raditi sljedećih godinu dana, ćemo imati to prijelazni termin, prijelazno razdoblje, a za godinu dana planiramo u potpunosti, znači zabraniti automobilski promet za sva vozila koja nemaju dozvolu, tako da bi onda ovo postalo najveća zapravo nova pješačka biciklička zona u gradu Zagrebu. Znači za Dan planeta Zemlje za godinu dana očekujemo da ovaj prijelazni termin regulacije prometa završi i da od tada samo vozila sa dozvolom mogu ući.